pijanac jednostavno ozlijedio teško i taj proces još uvijek traje. Nasilje bez ikakvih mjera zaštite. Hvala. Moramo imati u jednom trenutku nasilje, ne samo na djecom, ni na ženama, čak i na muškarcima, jer smatraju se ipak jačim spolom, ne odobravam to. I baš zbog toga potpora sam tu, ako mogu biti, jel, na svoj način, neki pridonijem. Ma naša čovječa.